Uminjao se dubinska izviđanja, je li bilo tu problema sa minama možda? I... Eto, Marko, Badrov je nagazija na minu. Baš jednu takvu akciju kad smo krenuli. Moram spomenuti još jednu stvar, to je naš liječnik Mladen Petrijevac. U ono vrijeme, kad se ovako vratim film unatrag, da specijalista liječnik, doktor, ide s vama. Nije iša prvi, ali iša je nazad sa sanitetom. Mi idemo u akciji, a on ide sa svojom ekipom za njih. To je barem mene dizalo nevjerovatno učvrstlo, motivacijski, da sam ja znao da ću doći brzo pod ruke ako se nešto meni dogodi, ako budem ranjen, da ću doći u ruke profesionalca što mi pokuša spasiti život. I zahvaljujući njemu, moram reći, ja mislim da je cijela naša ekipa u Bojnoj Zrinski u ovo vrijeme nesvjesno da smo imali njega kao jednog visokog, posvjesno motivatora da je on često tu s nama. Često mi to kažu, dečki, ono puno neopterećeniji. Ja sam ovo priča baš kaj Marko Badrov, kaj nagazija na minu, to je bilo ispred mene. Što bi rekao, 10-15 metara, Marko zgane na minu, mi kroz minsko polje, njima iza leđa i približavamo se jednu akciju. Nemoj me pitat, ne zaboravim. Neću, već sam odustao od toga. A uglavnom, mi prolazimo kroz minsko polje, Marko nagazi na minu, Marko ode u zrak, ne mogu se ne sjetiti ili desna ili lijeva noga. Takozvano, ja mislim da je bila jedna pašteta, jedna manja verzija. I samo osjetim s desne strane da me neko tipka na rame, da se sklonim, jer mi smo minsko polje. Sad ne moraš ni desno, nego lijevo, nego se sagni, držiš tu misto i bome, evo ti doktora Mladena, bez ikakvog razmišljanja, samo u roku 30 sekundi, minutu, on je već bio kod Marka. I da mu tu prvu pomoć. Tako da ono, čovjek je za me ono vrh. Svaka mu čast. Živiš čovjek? Da, živi, djeluje, radi kao liječnik. Radi kao liječnik. I ovo, baš ovu situaciju, baš ovu akciju, kada ja pričao sam, imam, neću reći da sam povezan, nego uvijek nanese me te ratne priče, iskustva sa drugim zemaljama. Dosta ljudi što su danas aktivni profesionalci u drugim specijalnim postrojbama Europe, druge zemlje, ponekad me ovako ono gleda, ono gledate sumljivo da li lažeš ili ne. Tako da u jednom sustavu, danas vojnom sustavu, ne ide doktor, liječnik. Nego subor se izvlače i da. Zato ti je tu sanitet. Jer ti tek dolazi, znači, doktor, liječnik, ja mislim, 10, 15, 20 km od ratne zone, ili možda ovo je isto u ratnu zonu, ali pri kraju gdje se prebaci, znači, ranjenika da dobije tu pomoć, adekvatnu pomoć u, u sklopu zapovjedništva bojne. Dečko je preživio? Da, naravno je preživio. I... Vi ste osigurali područje, izvukli se. Da.